Bernarda Gavezo, je slobodna na Baraždi, iza konferencije, ovo je na 20. Uspješna star, 200 metara, juniori, pa će uvjeti sada pobjednika ove druge skupine, onda nam ostaje još dvije skupine. Mateo Kovačić je na očekivanju ovu juniora Kuba Haga, 26. godine, u cilju na 22.39, nebo možda vjerno ove. Uspješan start ove druge skupine. Matoković ovdje je u resu mladosti Bočinji, sad ćemo vidjeti. Jučer je dobro krčao stopku i sada je na učinju Matoković, sad za dva mlada Zagreb, 23. Uspješan start, za oko Ivjezić, Penez i Stopis, Ana Šalova, Mečić, Jučer, da vidimo kogu i dječki koji je ovdje. Mateja Kovačića na rezultat ima prijavljen na ovu penizu, druga spasa 3, ali ovdje ide Zoran Topić. Dalo se glasno veći za Topić, penizića, ali to nije, ali Topić će biti prvi. Topić, pa Stojanović ili penizić, evo to je najbrži.